Ono što je jako važno, to vam se vidjelo prije tri dana. Prije tri dana imate situaciju gdje dio oporbe, dio političkih institucija u Hrvatsku pjeva ruski narativ. Nije to valjda nešto što vi svi skupa ne možete pročitati. I to vidite. To se ponavlja kontinuirano, to se ponavlja stalno. To ne znači da neko plaće. Neko može biti toliko informiran, obrazovan, načitan, ne imati provincijalnu optiku, nego jednu globalnu, analitičku, vanjsko-političku ekspertizu, da recimo prati što se zbiva u svijetu, pa onda promisli iz kuta Hrvatske, njenih nacionalnih interesa, njenog iskustva, što bi trebao biti stav. Ako imate oporbu koja do 24. veljače se protivi, dobro me slušajte, protivi se usvajanju deklaracije Hrvatskog sabora Ukrajine, dakle oni čekaju da Putin napadne, počne raketirati Kijev, da pređu ruske trupe ukrajinsku granicu, onda najedanput slijedi iluminacija, prosvjetljenje i ekipa se svrstava sa onih koji nisu za deklaraciju u ekipu koja je najedanput za. Odite malo na vaše priloge iz veljače ove godine i sve će vam biti jasno. Dončića, inače pozdan tog prijavljivača za povjerenstvo za sukob interesa, koji valjda gleda svaku moju izjavu, onda pita SOU ovo što sam ja navodno rekao. Dakle, mene ne interesira što onome što ja govorim misli SOA, što onom što ja govorim misli Hajdaš Dončić, što onom što ja govorim misli bilo ko drugi, ja donosim svoje političke sudove i ocjene. I ne treba mi za to provjeravanje da li će mi neka sigurnosna obavještajna agencija obavješćivati jednoga predsjednika jednog odbora u Saboru da provjerava tko je što rekao i tko je što mislio. Što bi to mene obuzivalo? Zašto recimo Hajdaš Dončić ne pita SOU da li je hrvatska vlada veleizdajnička? Što je narativ njegovoga drugara Milanovića. Da li je hrvatska vlada kvislička? Evo, ja bih volio da SOA sad odgovori na upit Hajdaša Dončića da li oni to misle. Na tome to su apsolutno nebitne tema, metodologija je, ne znam, dječja, smiješna, jednako kao i prijavljivanje povjerenstva za sukob interesa.